Danas u Sisačkoj panorami. Osigurani udžbenici i ostali nastavni materijali za sisačke osnovnoškolce. Izložbe Novo normalno i Ars metalom do kraja ljeta u Gradskoj galeriji Štrigl. Virtualna izložba dječjih radova u Gradskom muzeju Sisak. Završen dvodnevni seminar tradicijskih instrumenata u organizaciji folklornog ansambla Ivan Goran Kovačić. Pa grad Sisak već dugi niz godina u biti rasterećuje roditelje. Kao što znate, prije par godina smo osiguravali udžbenike onim najpotrebitijima po dohodovnom cenzusu, ali međutim zadnje dvije godine u suradnji sa Ministarstvom obrazovanja, dakle osiguravamo udžbenike i radne knjižice svim učenicima osnovnih škola na području grada Siska, kao što znate njih je 9. Dakle, i ove godine roditelji mogu biti bez brige, knjige će ih dočekati na školskim klupama, nabava je upravo pokrenuta, dakle do početka školske godine će svi udžbenici i radne knjižice biti osigurani. Kao što znate, u suradnji sa Ministarstvom obrazovanja, Ministarstvo obrazovanja osigurava sredstva za udžbenike, a grad Sisak za sve radne knjižice i sve nastavne materijale koji su potrebni. Jedina obveza roditelja biti će nabavka radnih knjižica za izborne predmete. Gradska galerija Štrigl je u suradnji sa Zagrebačkim ulupuhom, sekcijom za oblikovanje plemenitih kovina i suvremeni umjetnički nakit, pokrenula natječaj sredinom 4. mjeseca, gdje smo pozvali umjetnike, upravo članove te ulupuhove sekcije, da se odazovu na jednu tematsku izložbu koju smo željeli postaviti upravo u našem prostoru, a da je tema kroz materijal, da je tema metal, dakle da svi rade u metalu, a da inspiraciju pronađu u Sisku. Dakle, od njegove povijesti, od njegove arheologije, od njegove antičke povijesti, sve do njegove suvremenosti, ali isto tako i industrijske baštine, tako da smo dali taj tematski input koji se nadovezao, dakle, na industrijsku baštinu, ali i sami park skulptura, dakle, kojeg mi ovdje baštinimo u javnom prostoru grada. Tako da je veliki broj umjetnika u pravilu odreagirao i evo imamo tematsku žiriranu izložbu koju smo postavili ovdje u Gradskoj galeriji Štrigl sa 24 autora kojeg je izabrala komisija, s tim da je na čelu, dakle, bila kustosica izložbe Elizabeta Wagner. Ona je tematski i koncepcijski podijelila izložbu u nekoliko grupa, dakle umjetnici koji su se fokusirali isključivo na metal kao materijal, da im je to bio neki glavni fokus, s druge strane na željezaru kao industriju, s treće strane park skulptura i s četvrte strane grad kao cjelina i kako oni mogu na neki način interpretirati grad Sisak kroz taj svoj medij u kojem rade, a s tim da se radi, dakle, o primijenjenoj umjetnosti, dakle sve su to komadi suvremenog umjetničkog nakita. Izložba će biti otvorena, dakle, veliku većinu ljeta sve do 15. kolovoza, tako da svi mogu doći to vidjeti. Isto tako mogu umjetnike kontaktirati ako su za neki od komada nakita zainteresirani, ako im neki osobito privuče pažnju, mogu si možda to i kupiti. Gradska galerija Štrigl je još za vrijeme lockdowna pokrenula svoj online program kako bi dalje svoje sadržaje i programe učinili dostupnima javnosti i onda smo u suradnji sa mladim sisačkim fotografom Dorijanom Šipušem dogovorili jedan projekt da napravi svojevrsni fotoesej da dokumentira grad i ljude u njemu za vrijeme lockdowna. Međutim, kako je sve to nekako relativno i brzo završilo, mi smo ipak odlučili onda sve te radove i fotografije izložiti u fizičkom prostoru Gradske galerije Štrigl. Međutim, obzirom da se radi o specifičnim fotografijama kada su naši životi zaista bili isključivo usmjereni na unutrašnji prostor, na naše interijere, na intimu naših domova,
Mi smo odlučili izložbu postaviti da je zaista u aktivnoj interakciji s tom arhitekturom prilaza galeriji i koja zaista svaka ta fotografija komunicira jednako i sa unutrašnjim i vanjskim prostorom, s tim da cijelo vrijeme imamo prisutnu tu jednu barijeru zida i barijeru samih staklenih prozora. Pa nam je iz tog razloga nekako to novo, normalno bilo zanimljivo i kroz taj foto esej i kroz svojevrsni dokumentarizam Dorijanovih fotografija vidjeti baš na ovom prostoru stepeničnog prilaza do prvog kata galerije Strigl. Dorijan je zaista izabrao specifične rakurse, dakle jednako je uključio i momente sa ljudima i fragmente tog našeg prostora grada Siska, da vidimo upravo te nekakve male mikropromjene koje su se dogodile u ta 2-3 mjeseca dok je bio puni lockdown. Evo, mi sada od srijede, dakle, smo uveli ljetno radno vrijeme koje će biti na snazi sve do 15. kolovoza. Dakle, radno vrijeme galerije će biti utorkom i četvrtkom od 10 do 18 sati, kao i do sad, a srijeda i petak od 16 sati do 20 sati i subota od 12 do 20. S tim da smo onda ponedjeljkom i nedjeljom zatvoreni za javnost. Gradski muzej Sisak i ove godine se uključio u obilježavanje Međunarodnog dana muzeja, ali zbog posebnosti situacije u kojoj se nalazimo ove godine zbog koronavirusa, odlučili smo napraviti jednu zanimljivu priču. Podigli smo sve na jednu višu razinu, tako smo napravili online natječaj gdje smo tražili djecu iz Siska da nam pošalju svoje radove koje su radili za vrijeme neodlaska u školu. Tako da smo od 18.5. od Međunarodnog dana muzeja do 18.6. prikupljali te radove. Prikupili smo 171 rad, te smo napravili jednu online izložbu. Ove godine sekcija za muzejsku pedagogiju i kulturnu akciju je radila program pod nazivom Ljubav. Mi smo smislili, naš program je bio Ljubav prema znanju, no kako nam nisu dolazile grupe, nismo mogli taj program napraviti u razdoblju od 18.4. do 18.5. Odlučili smo tu malo preinako napraviti, tako da smo napravili tu, znači, online izložbu, prikupili smo radove, dobili smo jako dobar feedback. Cijelo vrijeme smo, znači, to odrađivali preko naših društvenih mreža sa našim posjetiteljima, korisnicima, tako da smo dobili taj feedback da bi bilo jako dobro da prezentiramo to što su djeca radila. Najveći uspjeh u svemu tome je bilo da je dosta radova inspirirano sa zadacima koje smo mi u edukativnom kutku, znači, na društvenim mrežama postavljali, tako da možete pogledati fantastične mozaike koje su nam poslali ljudi. Još smo otišli korak dalje, tako se dogodilo da su nam učitelji slali radove svoje djece, znači svojih učenika, tako da smo skupili 171 rad. Rekli smo, tema nije bitna, bitno je samo da su se djeca, od sada ih zovem, u daljnjem tekstu ih nazivam mladi umjetnici, da su se zabavljali dok su radili. Tako da je to pokazalo se kao pun pogodak. Sada smo objavili tu, znači, našu izložbu na internet stranicama Gradskog muzeja Sisak. Jako lako je za pronać, muzej-sisak.hr, tako da svi mogu pogledati tu izložbu. Na kraju svega toga bi se zahvalio tim učiteljima koji su se angažirali i poslali nam radove svojih učenika. To su, znači, iz osnovne škole 22. lipnja ovdje u Sisku, Sanja Basta, Davor Iličić iz područne škole Greda, koja spada pod osnovnu školu Sela. Tu je bila gospođa profesorica Kristina Sertić-Pelc, profesorica povijesti iz osnovne škole Galdovo, i Hrvoj Drvodelić iz osnovne škole Braća Bobetko. U svemu tome, znači, prikupili smo radove djece od 4 godine pa do 12 godina, znači cijeli široki spektar, znači, radova je prikupljen, a plan je, znači, prvo ćemo napraviti ovu online izložbu, smo napravili, a nakon toga ćemo napraviti u našim muzejskim prostorijama tu izložbu, a o datumu otvorenja izložbe ćemo vas naknadno obavijestiti. Ah!
Naravno da je korona utjecala i na rad folklornog ansambla Ivan Goran Kovačić Sisak, međutim mi nismo htjeli našu aktivnost u potpunosti ugasiti jer smatramo da u ovakvim okolnostima je folklorna aktivnost upravo ono što ljudima treba, malo veselja, glazbe, pjesme i plesa, i odlučili smo se samo okrenuti ka onim aktivnostima koje omogućuju održavanje socijalne distance i svih preporuka nacionalnog stožera, a ova radionica je definitivno jedna od aktivnosti koja se može provesti u skladu s njima, jer su svi polaznici odvojeni, ima ih 10 i svako svira svoj instrument u odvojenoj učionici. Dakle, ovo je prvi seminar tradicijskih glazbola u Sisku. Ima 10 polaznika koji su ne samo iz ansambla Ivan Goran Kovačić, već i iz drugih kudova iz okolice. Uče svirati hrvatska tradicijska glazbola, i to iz gotovo svih krajeva Hrvatske, dakle od Gajde iz Slavonije i Baranje, Duda, četvrglasnih i petrglasnih, znači kontinentalni dio Hrvatske, Zagorje, Bilogora, Moslavina i šire, mihove iz Dalmacije, sopile, rožnice, dvojnice, samicu, ljericu, dakle pokrivamo cijelu Hrvatsku i zaista su izvrsni. Evo, mladi su i imaju veliki entuzijazam i već su od jučer do danas naučili svirati neke melodije, premda su jučer prvi put primili neke instrumente u ruke. Inače, idem u glazbenu i tamo sviram trubu. Znači, apsolutno drugačije od svega što inače sviram, a u kudu sviram sve tambore. I oduvijek me zanimala ta tradicija i ta tradicijska glazbala i uvijek je to meni lijepo zvučalo i uvijek sam se ja htjela okušati u tome. I već unazad 3 godine pratim seminare i mislim da mi ovo drugi seminar kod gospodina Večkovića i jako sam zadovoljna, jako puno radi s nama. Ekipa je super, svi smo onako opušteni i baš super, lijepo je. Netko tko već ima glazbeno iskustvo, naravno možda lakše savlada neki instrument, ali čak i ako i svira neki instrument od prije, neki klasični instrument, opet svaki taj instrument je specifičan, drugačiji, i čak netko tko svira i određeni tradicijski instrument, kad uzme neki drugi, opet mora iz početka. Ali evo, uz dobro vodstvo i uz njihovu želju, u jednom danu mogu prosvirati. Evo, neki naši polaznici su jučer uzeli prvi put u ruke sopile, roženice istarske, i već danas sviraju jednu istarsku melodiju, što je zaista jako dobar uspjeh i svakem čast. Par puta sam bio na seminaru koji je održavao Stjepan Večković i svaki put je super i uvijek se nauči nešto novo, i u biti radi sa svim, i oni koji tek počinju raditi i oni koji su već napredni, svima može pokazati nešto novo da nauče više. I u biti svaki put na seminaru je dobro i uvijek se nauči nešto, i svaki put imamo na početku teoretski dio i opet se ponovi taj dio teorije, malo povijesti o tim instrumentima i o Hrvatskoj. U današnje vrijeme začuđujuće postoji veliki interes za sviranjem tih tradicijskih glazbala. Naime, puno tih tradicijskih glazbala je gotovo nestalo. Negdje od polovice prošlog stoljeća pa do kraja prošlog stoljeća, dakle 20. stoljeća, mnoga glazbala su nestala iz konkretne muzičke prakse naroda, folklora, kudova. Tambura je puno toga preuzela, međutim, zadnjih 20 godina se sve to polako vraća. Mnoga glazbala su obnovljena, vraćaju se u život i postoji puno mladih ljudi i veliki interes za sviranje tih glazbala, ne samo unutar folklora. Dakle, logično je i normalno kad neko iz nekog kuda ili ansambla dođe i želi naučiti svirati neki tradicijski instrument, međutim, ima puno mladih ljudi koji nisu vezani uz folklor, nego jednostavno žele naučiti svirati bilo nekakav instrument iz svog područja, bilo zato što im se zvuk sviđa, bilo zato što žele taj instrument primijeniti u modernoj glazbi. Evo, to je jedan veliki uspjeh, napredak, i to je jedan dokaz da će ta glazbala ponovno zaživjeti i da neće nestati. Folklorni ansambl Ivan Goran Kovačić ove godine je trebao ići na turneju u Grčku, međutim zbog novonastalih okolnosti odlučili smo turnej organizirati Južnom Dalmacijom u našoj domovini, tako da ćemo od 14. do 19. kolovoza boraviti u Drveniku pored Makarske, ali i posjetiti Metković, Ploče i Dubrovnik, gdje ćemo držati svoje koncerte.
Prije 2 tjedna imali smo audiciju, zadovoljni smo odazivom i novim članovima koji su nam se pridružili, jako se radujemo njima. Što se same jeseni tiče, još uvijek pratimo sva događanja uz koronavirus, nadamo se najboljemu, nadamo se održavanju našeg tradicionalnog godišnjeg koncerta.